Njih je pet na respiratoru, još jedan je u jedinici intenzivnog liječenja, ali na sreću nije mu potreban respirator. 29 bolesnika ima terapiju sa kisikom. I ono što je svima zanimljivo, jeli, sa domovima, iz dva doma imamo ukupno za sada hospitaliziranih 19 bolesnika. Devetoro od njih su zapravo bez simptoma infekcije, dakle dobro su i još danas planiramo prijem pet takvih bolesnika. Lošu kliničku sliku osim starijih osoba imaju i mlađi. Stariji ljudi većinom, međutim ima mlađih ljudi, koliko znam zadnji je čak negdje 60 ili 61. Godište od jučer, dakle to je mlad čovjek. Predsjednik klinike za infektologiju KBC-a Split Ivo Ivić ipak ne može prognozirati tijek pandemije. Nemam dojam da ima više teških, ali ih ima dovoljno. Pazite, epidemija je u Splitsko-dalmatinskoj županiji preintenzivna da bismo mogli vjerovati da neće te brojke barem se približiti, a možda i premašiti one koje su bile u zimi. U zimi je bio lockdown, a sada ljudi slobodno komuniciraju i infekcija se širi. Ono što predstavlja problem je povećan broj oboljelih osoba od COVID-19, kojima je potrebna bolnička skrb. Ukoliko brojka novooboljelih u Splitsko-dalmatinskoj županiji ne krene silaznom putanjom, moglo bi se dogoditi opterećenje u bolničkom sustavu. Ukupno mi raspolažemo sa 104 postelje, dakle cijela klinika za bolesnike sa COVID infekcijom. Od toga ih je u jednom dijelu, dakle 27 postelja, bez kisika, sve ostalo je opskrbljeno sa kisikom, odnosno mogućnosti respiratora. Dakle, sada imamo 8 i još dodatnih 8 mjesta za respirator možemo osigurati. Dakle, sad smo negdje oko polovice naših kapaciteta. Visoke brojke novooboljelih u Splitsko-dalmatinskoj županiji predsjednik klinike za infektologiju KBC-a Split Ivo Ivić prepisuje neodgovornom ponašanju. Da su se ponašali odgovorno kako su napuci, definitivno mi ne bismo imali ovakve brojeve. Znači, ovo je naša neodgovornost. Ono što predlaže kako bi se Dalmatinci pridržavali propisanih epidemioloških mjera u cilju sprječavanja zaraze koronavirusom su kazne. Isto tako tvrdi kako turisti nisu jedini krivci za ponovno širenje epidemije. Dakle, mi nemamo hospitaliziranih gostiju, nego su to isključivo naši ljudi iz grada Splita, ali iz okolnih mjesta u kojima ne možemo govoriti ni o kakvom turizmu. Prema tome jasno je da se ne radi samo o turizmu. Je turizam tu sigurno doprinio, ali mislim da je samo ponašanje naše, pridržavanje mjera koje se već mjesecima preporučaju, da je to jedini razlog da ova županija tako odskače. Pitanje je koliko ova situacija može eskalirati početkom školske godine. Naravno da će se infekcija širiti, ali širit će se ne samo zbog djece, nego zbog generalno našeg ponašanja, druženja, skupova, obiteljskih i širih od obiteljskih u kojima se ne drži distanca, ne nosi se maske, zaštita. Ali to je nešto što se nakumuliralo proteklih mjesec dana. Iako Splitsko-dalmatinska županija posljednjih dana ostvaruje neslavne rekorde, preostaje samo nadati se da će poduzete pooštrene mjere biti učinkovite, brojke oboljelih sve manje, a kazne ostati na riječima upozorenja. Izgledno je kako će ovu školsku godinu s velikim upitnicima dočekati i profesori i nastavnici kao i roditelji. S nama u društvu je Sebastian Troskot, voditelj područnog ureda sindikata Preporod, koji će nam barem malo pokušati objasniti situaciju. Smatrate li da su ovi napuci Ministarstva obrazovanja, koji su opširni, zapravo tek načelni i spustili su zapravo odgovornost kako na lokalne uprave i županijske, tako i na same ravnatelje škola? Pa da, dobro ste i sami sve primijetili. Prvo s tim uputama i se kasnilo sa strane našeg ministarstva i onda to posljedično naravno vuče za sobom i kašnjenje osnivača, odnosno ravnatelja i školskih ustanova, dakle u razradi tih uputa, odnosno prijedloga koje bi se sada trebale primijeniti u školama. Odgovornost je spuštena na razinu osnivača, osnivači na razinu ravnatelja školskih ustanova koje sada trebaju zapravo iz tog popisa lijepih želja nekako dakle organizirati nastavu na najbolji mogući način od ponedjeljka 7. rujna u svojim školama.
Kako će to biti? Još uvijek se ne zna zapravo kako će se ni organizirati ta dopunska nastava, kako će se organizirati informatika, ne mogu se miješati djeca iz različitih odjeljenja. Puno je tu nepoznanica. Da, tu je puno nepoznanica, točno. Kako će to izgledati zapravo saznaćemo tek onda kada krenemo. Mislim, puno toga će se rješavati u hodu i morat će se rješavati u hodu, jer znate, ne možete sve niti propisati, ali i ovo što je propisano nije dovoljno i dosta je nejasno i znate, bit će različite situacije od škole do škole. Ne možemo jednako mjeriti ili promatrati male škole koje imaju 100 ili 200 učenika i rade samo u jednoj smjeni. One će moći većinu ovih mjera primijeniti tako što će ići u dvije smjene, podijelit će učenike, dakle, i moći će zapravo raditi, vjerojatno će moći ostvariti i fizičku distancu između učenika, pa će vjerojatno moći i bez maski se ta nastava u manjim školama i u manjim razrednim odjeljenjima gdje je desetak učenika recimo u razredu. Međutim, u našoj županiji je veliki broj velikih škola koje rade u dvije, čak i tri smjene, neke od njih imaju po 700-800 tisuću učenika. Tu će većina tih mjera biti vrlo teško primjenjiva ili gotovo nikako primjenjiva. Tu će se morati raditi pod maskama, dakle tu će razredni odjeli od 20, 22, 25, negdje i 27, 28 učenika boraviti u učionicama od 40 kvadrata i svi će biti pod maskama. Kako će ta nastava izgledati, to mene u praksi živo zanima. 5-6 sati dnevno odraditi pod maskama i učitelju i učenicima će biti prilično velik izazov. S obzirom da još niko ne spominje te katastrofična predviđanja, to je mogućnost da škola postane žarište, da se razbole profesori, razbole se učenici. U tom slučaju bi se trebala uvesti online nastava. To znači dijelom online, dijelom oni koji su na nastavi. Međutim, taj dualni dio baš profesorima ne odgovara. Pa to je zapravo najgore moguće rješenje i to treba izbjegavati što je više moguće. Vidim da i osnivač, županija kao osnivač ili grad kao osnivač, pa i sami ravnatelji izbjegavaju taj model te hibridne, dualne nastave, mješovite, kako god je hoćete nazvati. Međutim, ono što ste vi spomenuli, neminovno je da će kada se u jednu školu koja broji 800 učenika, kada krene rad u razredu od 25 učenika sa učiteljem, gdje će se učitelji izmjenjivati u toku dana, neminovno je da će doći do proboja virusa u škole u sljedećih mjesec dana, dva ili čak i manje. U toj situaciji ja ne vidim kako će se raditi i mislim da scenariji za tu nastavu nisu uopće razrađeni, jer kada samo jedan učenik se zarazi, cijeli razred ide u samoizolaciju. Kad se samo jedan učitelj zarazi, što to znači za ostale učitelje u toj školi? Znate, tada nastava postaje kaotična, odnosno tada taj raspored koji mi pripremamo u blok satovima više neće vrijediti. Jer ako vi imate učitelja koji je u samoizolaciji, nije zaražena, radi od doma na daljinu, čujte, onda taj blok sat, ta dva sata koje taj učitelj treba raditi u razredu, neće raditi u razredu, nego će raditi od doma. Što sada s učenicima tog razreda koje on trebao imati fizički u školi? Jel me razumijete, tu se stvaraju rupe od dva sata. Ista je stvar i sa jednim razredom. Ako ode cijeli u samoizolaciju, to stvara rupe u rasporedu učiteljima. Šta će oni raditi ta dva, tri sata, četiri sata ili koliko? Dakle, ponekad možda i cijeli dan neće uopće imati. Ako krenemo, dakle, dio na daljinu, a dio u školi. Mislim da ako dođe do proboja virusa u škole, a vjerovatno je da hoće, da ćemo mi morati, nažalost, pribjeći onome što smo radili ovo proljeće, a to je u potpunosti nastava na daljinu. A sad još jedno pitanje o kojem zapravo rijetko ko raspravlja. Ima roditelja koji ne žele nositi maske, bit će i djece koje ne žele nositi maske. Kako će se na to utjecati? Zna li se uopće ko će to sankcionirati i na koji način? Pa čujte, mi u školi sigurno nećemo to sankcionirati, niti smo mi mjerodavne i ovlaštene osobe da bismo to sankcionirali. Mislim da ni učitelja ne može nitko sankcionirati ukoliko neće nositi masku, a kamoli dijete od 11 ili 12 godina. Tako da i to je također veliko pitanje šta će biti s tim nošenjem tih maski. Ima još jedno pitanje koje se tu nameće, čujem od kolega ovih dana, da su oni u školama čak već naručili vizire za učitelje. A niko ne spominje vizire. Da li mi smijemo raditi s vizirima ili ne smijemo raditi s vizirima? Da li viziri pružaju jednak stupanj zaštite kao maske? Da li maske uopće pružaju zaštitu? Prije 3-4 mjeseca se govorilo da maske ne trebamo nositi jer da nema koristi od njih. A evo sad odjedanput te maske su Bogom dane i one će nas u školama spasiti od zaraze. Ali ispada da one pružaju sada apsolutnu zaštitu. Ravnatelji za razradu ovih scenarija imaju nešto manje od tjedan dana. Kako će sve to izgledati, ostaje nam da vidimo.
Brodosplit će nastaviti graditi preostala 4 ophodna broda za obalnu stražu. Oni će se koristiti za potporu otočnom stanovništvu te sudjelovati u akcijama traganja i spašavanja na moru. S obzirom da je riječ o obalovhodnom brodu, projektu koji je započeo prije dugi niz godina, ja bih tako rekao, ispratio čak dva ministra i došao do trećega. Faza projektiranja koja je možda bila najzahtjevnija i otklanjanje svih nekakvih nedostataka bila je u pravilu ta koja je definirala ovaj cijeli proces. Danas kada su sve postavke, ja bih rekao, na jedan kvalitetan način zatvorene po pitanju otklanjanja mogućih poteškoća ili onoga što je struka, odnosno što je vojska stavljala kao zahtjeve u odnosu na prototip, mi smo dobili jedno rješenje za kojeg možemo reći da je cjelovito i sada to ima jednu dinamiku rada. Sukladno dosadašnjim pozitivnim ugovorima koji su potpisani između samog izvođača radova i Ministarstva obrane, možemo reći da je dinamika za određene brodove 540 plus 180 plus 180 plus 180 dana i kao taka ona je obveza kako za Ministarstvo obrane, tako i za samoga izvođača. Prvi brodovi po dinamici trebali bi biti završeni u roku od godinu i pol dana, a iz Brodosplita poručuju kako im nije žao što je sve prošlo trostruke kontrole i izmjene, jer sad imaju proizvod koji je najbolji u svojoj klasi u cijelom svijetu. Sada ova 4 broda mi u svojim planovima imamo da napravimo ranije nego što je ugovoreni rok. Ugovoreni rok, kako je ministar rekao, 540 dana za prvi brod, pa onda plus 180 za drugi, 180 za treći, 180 za četvrti, a oni bi trebali izaći možda za nekakvih pola godine do godinu dana čak i ranije od tih rokova. Koliko znamo da je što se tiče mornarice da su im iznimno potrebni brodovi, pogotovo zbog sigurnosti svega. Znači nije mi možda žao niti jedne minute koliko god je išlo to na trošak Brodosplita, to jest BSO-a. Možda, ajmo reći, nekakve najgore stvari na početku gdje smo izgubili par godina je bilo zbog problema u Brodarskom institutu koji je radio prvi prototip koji je bio pogrešan, tako da smo trebali kompletno ispraviti taj predprojekat i onda su još imali neke bijele štrajkove u ispitivanjima koje smo znači trebali odraditi kod njih, tako da je tu u startu je bilo odmah jedan mučni period od možda nekakve, ne znam, 2 godine zbog toga, kasnije je bilo sve skupa, kažem, nije mi žao niti jedne minute. Ministar obrane ovom prilikom komentirao i službeni put predsjednika Zorana Milanovića u Albaniji. Prema vidljivoj dokumentaciji posjet predsjednika Albanije nije bio privatni, rekao je ministar obrane. I nije točna teza da Ministarstvo obrane šuti i ne želi komentirati. Ministarstvo obrane ne sudjeluje u načinu organizacije puta predsjednika Republike Hrvatske, nego to radi on, odnosno ured predsjednika u suradnji sa svojim službama. Dakle, mi dobijamo temeljem istog ovog zakona, istih ovih članaka, zahtjev na oružane snage, temeljem kojega ovakve svrhe kao što su diplomatsko-ceremonijalne, ministar obrane daje suglasnost. Ja nisam imao zakonsku osnovu ne dati suglasnost na korištenje oružanih snaga. Isto tako iz onoga zahtjeva je vidjelo se da riječ o službenom posjetu. Dakle, pitanja moraju biti usmjerena ne ministru obrane, nego uredu predsjednika. Da li je to bio službeni posjet? Da li je to bio posjet koji je bio opravdan s financijske strane u ovim teškim trenucima i sva daljnja pitanja koja se odnose na troškove koje nisu zabilježene na karticama Ministarstva obrane, odnosno stavci Ministarstva obrane po pitanju trošenja takvih sredstava. Iz onoga što je meni dano pismeno, to je službeni put. Iz onoga što će utvrditi povjerenstvo na svih ovim ostalim detaljima kojima se govorilo u javnosti, to će se tada utvrditi je li bio privatni ili službeni. Ako se utvrdi da je privatni, onda vi recite što su dalje posljedice. A nisu za Ministarstvo obrane, jer mi smo dobili da reći o službenom posjetu. A u medijima je osvanila vijest kako se Hrvatska već odlučila za kupnju američke eskadrile od 12 rabljenih F-16 aviona. Informacija je netočna. Ponude će se započeti prikupljati za 8 dana, rekao je ministar. I ja ne vidim nigdje nikakvu tvrtku, odnosno firmu koja dolazi iz Amerike nudi polovne F-16. Dakle, niti vam odgovara datum, niti vam odgovara dobavljač, niti je to nekakva ponuda koja je obvezujuća. Dakle, sama činjenica tako nešto objavljeno je po meni jako neozbiljno i događa se u jednom trenutku kada će se ponude tek krenuti prikupljati za 8 dana. Prema najavama iz MORH-a, 3 su modela po kojima će se prikupljati ponude za nabavu borbenih aviona za Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Prvi je nabava potpuno novih aviona gdje se računa na Sjedinjene Američke Države i Švedsku, drugi nabava polovnih europskih lovaca, talijanskih Eurofightera ili francuskih Rafaela, a treći pak nabava rabljenih F-16 od Norveške, Izraela ili Grčke. O
Održani su sastanci s ravnateljima osnovnih i srednjih škola vezanih za organizaciju nastave u novoj školskoj godini. Tomislav Đonlić uvjerava da je obrazovni sustav spreman na sve scenarije. Na lokalnoj sredini i na lokalnim organizacijama, dakle u lokalnim sredinama ovisit će procjena epidemiološke situacije i u tom smislu nastojat ćemo i mi kao osnivač prilagođavati sve odluke i na razini županijskog stožera. To u praksi znači da će različite škole imati različite modele rada i da će se ti modeli eventualno prilagođavati situaciji kakva će se razvijati u lokalnim sredinama. Uputio je i apel javnosti na obavezno poštivanje mjera. I u tom smislu upućujemo evo javni apel svima da se doista svi u interesu kako vlastitog zdravlja, tako i zdravlja svih onih oko nas pridržavamo svih uputa, jer to je jedina sigurnost da prodor koronavirusa će biti zaustavljen, odnosno da će njegovo širenje biti spriječeno i zaustavljeno u školi. Velika većina srednjih škola odabrala je strategiju A, to je održavanje nastave licem u lice. Voditelj Županijskog stručnog vijeća ravnatelja srednjih škola Splitsko-dalmatinske županije Ivan Kovačević ističe da je dužnost ravnatelja srednjih škola da naprave sve što je potrebno da na kraju godine svi učenici budu natrag u klupama. Što se tiče srednjih škola, većina ih je odabrala model A, to znači lice u lice, gdje će se morati nositi non-stop maska. Nekoliko škola je odabrala model B, gdje će se tjedan dana vršiti online nastava, a tjedan dana u školi. Znači jedna grupa pa se druga mijenja i jedna škola je, kako se čuli od pročelnika, uzela samo online nastavu. Pripreme teku kako treba. Ja očekujem da će, kad učenici dođu i kad im roditelji reču da dođu normalno u školu, znači da se čuvaju. Najbitnija stavka je sigurnost učenika. Nije bitno hoće li mi realizirati praktični dio, ali i ovi drugi 100% plan nastavni. Važno je da dijete ne zarazi se, važno je da vi ostanete živi i zdravi, to je nam bitno sada, a da smo djecu ostavili kod kuće, to je ono najgore. Škole naime imaju mogućnost promjene strategije kroz školsku godinu. Pa moće se mijenjati, Bože daj da ih promijenimo svi, da bude sve lice u lice i da skinemo maske, a ja se nadam da će to dati Bog. Predsjednik aktiva ravnatelja osnovnih škola Splitsko-dalmatinske županije Đuro Balojević upozorava da je u osnovnim školama jako bitno održavati disciplinu među učenicima. Mi se u školama spremamo, imamo iskustvo povratka učenika nižih razreda u škole u petom mjesecu koje je bilo vrlo dobro, vrlo uspješno u našim školama. I sada, nažalost, dolazi do duše do bitnog povećanja učenika. Znate, ona situacija je bila zapravo poluprazna škola, a sad ćemo, na primjer, u mojoj školi imati de facto skoro sve učionice popunjene. I sad, ako ćemo dozvoliti opet onu situaciju od prije, iz normalnog doba, šetnje i tako dalje, onda nismo napravili ništa. Neki roditelji su pak iskazali svoje nezadovoljstvo zbog nastave licem u lice, te su zatražili da se nastava prebaci online. Uvažavam zaista one roditelje koji imaju vrlo problematično loše zdravstveno stanje svojih učenika. Međutim, imam vjere u zdravstveni sustav, odnosno zdravstvene djelatnike ove države i svi su liječnici školske medicine dobili naputke i upute koja su to zdravstvena stanja koja zapravo nisu poželjna da djeca u takvom stanju idu u školu. Učenici koji su spriječeni od odlaska na nastavu u školi imat će organiziranu nastavu online. Ministarstvo ipak priprema video lekcije za učenike nižih razreda koje će se ipak emitirati i na trećem programu. Dakle, da znate da je iz te strane se misli na ove situacije. Nastava tjelesne kulture će se i dalje održavati kao obavezan predmet. Druga vrlo važna preporuka je da se ne primjenjuju kolektivni šport. Znači što je s kolektivnim športom, je nogomet, košarka, gdje dolazi do direktnog dodira, igre i tako dalje, jer su oni vrlo opasni za možebitno širenje zaraze. Ali vi u nastavi tjelesne zdravstvene kulture dobro znate da imate hrpu još nastavnih sadržaja koje treba u školi na nastavi provesti, a koja nisu direktni odnos i gdje su djeca sigurna. Iznimno je važno držati se propisanih mjera kako bi ova školska godina prošla bez većih poteškoća, poručeno je sa sastanka.
Reorganizacijom Splitske bolnice klinika za plućne bolesti prebačena je na Križine te će taj odjel služiti za bolesnike s COVID-om. Mi prema tome imamo već kliniku za zarazne bolesti, kliniku za fizikalnu terapiju, jedan dio klinike za plućne bolesti, a sad i cijelu kliniku za plućne bolesti. Sve to što radimo je planirano, dogovoreno, radimo planski i postupno po etapama onako kao što smo planirali ranije. U ovom trenutku imamo 81 bolesnika, od toga ih je 5 na respiratoru. Mi ćemo na ovaj način imati dovoljno veliki broj mjesta za liječenje bolesnika zaraženih COVID-om. S ovim premještanjem Splitska bolnica imat će preko 160 mjesta za bolesnike s COVID-om, a priprema će se za sezonu gripe te u isto vrijeme će osigurati skrbi o drugim bolesnicima. Ovo što radimo ne bi bilo moguće da u KBC-u već nisu napravljeni neki zahvati poput uređenja klinike za traumatologiju i ortopediju. Tako da imamo više mjesta što nam je omogućilo premještanje tih naših odjela. Do kraja godine planiramo dodatna velika ulaganja i velike infrastrukturne i ostale zahvate i sve što radimo neće ni na koji način poremetiti taj naš planirani rad. U toku dana ispred Križina će se postaviti šator za observacije gdje će biti zadržani pacijenti zbog sumnje na koronavirus. Mi očekujemo da će se upravo na ovom mjestu na parkiralištu postaviti šatori. Danas su već bili ovdje predstavnici Hrvatske vojske. Zahvaljujem im na sjajnoj suradnji i očekujemo da će biti postavljeni šatori za observaciju ovdje ispred hitnog prijema. Ne znam hoće li to ikad trebati, ali naravno naš županijski krizni stožer ima razrađeni te scenarije. Bolnica ima dovoljan broj ljudi i spremna je na sve scenarije, pa i na veći broj oboljelih liječnika ili medicinskog osoblja, kaže Meštrović, a za sada sve u bolnici funkcionira normalno. Što se tiče reorganizacije, Splitski KBC trenutno na raspolaganju ima oko 170 postelja i preko 40 respiratora za COVID bolesnike u svakom trenutku. Dodajmo kako u seobi dijelova bolnice pomaže i Splitska Torcida. Jedan od ugovora vrijedan više od 97 milijuna kuna je onaj koji se odnosi na uspostavu infrastrukture regionalnog centra kompetentnosti Splitske turističko-ugostiteljske škole. Drugi u visini od 32 milijuna kuna vezan je za razvojni centar za elektrotehniku i računarstvo Splitsko-dalmatinske županije pri obrtno-tehničkoj školi. Ovaj dio danas koji potpisujemo dio infrastrukture nove škole, akademisa, odnosno smještajnog kapaciteta, ili ako hoćete da vam bude jednostavnije, to će biti u naravi hotel sa 4 zvjezdice, 2 restorana, sve ono što treba, naravno prostori za učenike s teškoćama. Župan je ovdje skromno rekao da će nešto Splitsko-dalmatinska županija dodati, ali Splitsko-dalmatinska županija će ovdje na ovaj dio 30 milijuna dodati još 65. Dakle, naš ukupni projekt će za turističko ugostiteljsku školu Split težiti oko 170 milijuna kuna zajedno. To je najveći projekt od svih 25 škola u Hrvatskoj. Kroz potpisivanje ovog ugovora naša škola će dobiti više od 70 milijuna kuna. Mi smo dobili regionalni centar kompetencija u elektrotehnici i računarstvu i to je jedna velika, velika prilika za našu školu, strukovnu školu, da unaprijedimo i znanje naših učenika i da ih što je moguće bolje pripremimo za rad. Želio bih još jedan put zahvaliti i županiji i ministarstvu i svima koji su nam partneri, a pogotovo djelatnicima naše škole, jer ovo će biti jedan veliki projekat. Prvi put radimo nešto ovako veliko i nadamo se da će sve biti dobro. A ovako veliku priliku kao druga škola u ovoj županiji je jako teško dobiti. Zahvalni smo na tome što smo je dobili.
Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Nataša Tramišak istaknula je važnost ovih ugovora. Zaista na jedan način se pokušava i putem sredstava iz fondova Europske unije postići da se uskladimo sa tržištem rada, posebno u strukovnom obrazovanju. Kako bi svi, znači posebno mladi, nakon završetka srednje škole vrlo brzo pronašli zaposlenje. Ono što je također bitno da su ovo centri izvrsnosti gdje će se osim obrazovanja mladih, znači učenika, pronaći i sustavi i nove programi obrazovanja cjeloživotnog, znači za odrasle osobe, ali i sve ostale potrebe koje škole imaju, koje su prepoznate u skladu sa tržištem rada. Vrlo je bitno spomenuti da je Splitsko-dalmatinska županija partner u ovom projektu, što zapravo govori i o snazi samih projekata, ali i na taj način s tim partnerstvom jačaju se u biti i kompetencije i prepoznavaju se te prilike za razvoj daljnjeg sustava srednjoškolskog obrazovanja u samoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Također, suradnici na projektu su i Zavod za zapošljavanje, ali i javna ustanova, te im ja svima ovom prilikom još jednom i čestitam na ovom potpisanom ugovoru. Zadovoljstvo ugovorima vrijednim 130 milijuna kuna nisu skrivali ni splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban i splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara. Kroz prostorne aktivnosti i prostorne mogućnosti koje će se ovim financijskim sredstvima omogućiti, time i dostupnost osobama sa invaliditetom, našim mladim đacima koji će unatoč tom invaliditetu mogu moći biti konkurentni na tržištu rada, izražavani svoje zadovoljstvo što je upravo i Split na početku školske i akademske godine najbolji mogući način obilježio o potpisivanju ovog ugovora. Čestitam županiji, mi smo kao vanjski manji partner u gradu Splitu itekako ponosni na ovo i čestitam svim sudionicama u ovome važnom i značajnom poslu. Potpisom ovih ugovora mi smo jedina županija u Republici Hrvatskoj gdje ćemo dobiti dva centra kompetencija, a vjerujte mi da dijelom to naslonjeno je naš centar izvrsnosti koji izuzetno aktivno radi i ima sinergiju sa ovim školama kao i sa svim drugim školama. Do sad su u okviru poziva uspostava infrastrukture regionalnih centara kompetentnosti u strukovnom obrazovanju kao podrška procesu reforme strukovnog obrazovanja i osposobljavanja ugovorena 22 projekta.